Evo, prije svega hvala vam svima što ste došli na ovaj prekrasan dan. Ne prekrasan samo zbog ovog divnog vremena, nego prekrasan i zbog činjenice da krećemo u promjenu. Krećemo u promjenu koja je Hrvatskoj nasušno potrebna. Izborni dan u srijedu postat će praznik slobode i demokracije. Postat će praznik, ali postat će i simbol trenutka kada se Hrvatska ponovo počinje mijenjati na bolje. Prije 24 godine također smo imali izbore koji nisu pali na nedjelju. A od 2000. do danas ovo su definitivno najvažniji izbori sa kojima se Hrvatska suočava. Zato što su ovo postali izbori za demokraciju. Nakon 24 godine izbora u demokraciji, mi se danas moramo ponovo boriti za demokraciju. Ovo što smo vidjeli samo u zadnjih nekoliko dana, samo jučer, pokazalo je na što je sve HDZ spreman. Prije nekoliko mjeseci afera Mreža. Dio medija pokušali su potkupiti. Javnim novcem. Novcem svih hrvatskih građana. A pritom, naravno, u dobroj HDZ-ovoj maniri, dio toga su odlučili zadržati za sebe, jer za Boga miloga, kad već kradeš, onda kradi i za svoj džep. Ali u Hrvatskoj ne možeš sve kupiti. Ne možeš kupiti ni sve medije, a pogotovo ne možeš kupiti građane ove zemlje. I što su onda napravili? Onda su krenuli sa Lex AP-om. Sa izmjenama kaznenog zakona koje su trebale svim onim drugima koje nisu uspjeli kupiti, začepiti usta. I mogu se oni prati i izmišljati koliko god hoće da ovo nije udar na novinare, ali je. Svi oni mediji, hrvatski, Nacional, Indeks, Jutarnji, N1, Telegram, nekoga sam sigurno zaboravio, Nova TV, RTL i tako dalje, koji su objavljivali brojne priče i otkrivali afere koje su imale ishodište u brojnim kaznenim predmetima. To ne bi mogli raditi, da je ovaj nesretni zakon bio na snazi. HDZ, nakon toga, jer im to nije bilo dovoljno, kreće sa onim najgorim, a to je Turudić. To je čovjek koji je pokazao kako se pravosudni dužnosnik, sudac ili državni odvjetnik, nebitno je, ne bi smio ponašati. To je čovjek koji je, ja još uvijek ne mogu vjerovati toj lakoći laganja, to je čovjek koji je izišao pred kamere televizije i zanijekao 8 puta za redom da se susreo s kriminalcem samo par minuta prije toga. I moraš mu se naprosto diviti. Ali možda je to laganje i najmanji problem kod njega. To je čovjek koji je doveden da pravosuđe stavi pod stranačku šapu. Jer HDZ korupciju u svojim redovima ne može spriječiti. HDZ krađu u svojim redovima ne želi spriječiti. Jer je to ono što HDZ jest. E pa kad ne možeš spriječiti, kad ne možeš sakriti, kad ne možeš zaustaviti one koji o tome žele pisati, što je jedino što možeš napraviti? Načelo pravosudnog tijela koje bi trebalo proganjati kriminal i korupciju, dovedeš čovjeka koji će te štititi. I to je mafija. To je tipičan način rada mafijaške organizacije. I mi se protiv toga na ovim izborima moramo boriti. I jako je bitno da ti izbori budu što prije. Jer je to jedini način da i ovaj nesretni AP promijenimo prije nego što napravi trajnu štetu za hrvatsko društvo, i to je jedini način da Turudića maknemo prije nego što će preuzeti vlast u državnom odvjetništvu. To je naša obveza, to je naša zadaća, to je naša dužnost. Ali u Hrvatskoj korupcija nije jedini problem. U Hrvatskoj je problem i način na koji naši ljudi žive. A kad kažem način, prije svega mislim na uvjete u kojima žive. Plenković i danas nastavlja lagati o tome kako se standard hrvatskih građana popravio. A ja ću vam navesti samo jedan primjer koji zorno pokazuje koliko taj čovjek bezočno laže. Prije 4 godine sa prosječnom plaćom trebao si raditi manje od 2 mjeseca kako bi kupio 1 kvadratni metar stana. Danas moraš raditi gotovo 3. I onda je u konačnici svejedno je li broj na platnoj listi veći. Ako ti za taj broj koji ti je sjeo na račun možeš kupiti ne isto, nego manje nego prije nekoliko godina. A ista stvar je i sa našim umirovljenicima. Oni žive sve gore.
Obećavala im se mirovina na razini 60% prosječne plaće, a pala ispod razine od 40%. To je realnost života umirovljenika u Hrvatskoj. To je realnost u kojoj građani ove zemlje žive. I to je isto ono protiv čega se moramo boriti. I to je isto ono protiv čega ćemo se boriti. Jer želimo osigurati da građani u Hrvatskoj žive slobodni od kriminala, od korupcije, ali isto tako da žive na način koji će im omogućiti da žive uzdignute glave, dostojanstveno, a ne da moraju brinuti na koji način i kako će kupiti sebi ručak ili svojem djetetu, unuku, poklon. Ja znam da je bilo puno kritika na moj račun. I zato ja na ovim izborima neću biti kandidat SDP-a za predsjednika Vlade Republike Hrvatske. A sada dopustite mi da pozdravim Zorana Milanovića, nositelja SDP-ove liste u prvoj izbornoj jedinici i uskoro predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Zorane, izvoli. Hvala, Peđa. Dobar dan.